Životno-duhovna autobiografija časne sestre Marije od Presvetog Srca, Clarise, poznate pjesnikinje, teologinje, mistikinje i književnice. Jedno je od dirljivih dnevnika čovjekova putovanja do izvora Božje milosti. U njima sestra Marija želi približiti i dijeliti iskustva svoga života i borbe koje su uzburkavale duše i srca ljudi kroz sva vremena, pa i danas. Kao što reče sveti Ivan Pavao II., ovo je dijelo u kojem su oni koji žeđaju za istinom, a svjesni svoje ograničenosti, uvijek pronalazili i pronalaze sebe. Stoga vjerujemo da će i ova suvremena autobiografija pomoći i potaknuti mnoge da oblikuju svoje živote u duhu Evanđelja, koje je putokaz da se svojim životom približe Isusu, koji je svima nama put, istina i život. Pa ako ti, štovani čitatelju dobre knjige, dospije u ruke ova knjiga, nemoj reći: što mi ona može utješna pomoći donijeti? Budi strpljiv i potrudi se pročitati je do kraja. Postoji nešto što je za čovjeka toliko vrijedno, nešto toliko značajno, da je bolje mnogo toga izgubiti u životu nego vjeru u to. Osjećam te u sebi, moj divni oceane. Čutim prelijevanje tvoga božanskog bića u mene, prelijevanje čistih slapova koji me obuzimlju, koji me smiruju i zasićuju dušu blaženstvima vječnosti. Kada miruju sve strasti, a samo čista bit tvoga duha ispunja sve moje moći i čestice mog bića, te postaje skupa s tvojim samo ljubav. Oto je ono divno prelijevanje između božanskih osoba, milina njihove međusobne ljubavi. O, ti si to, jer poznav svjetlost tvog božanskog vala. Tvoj čisti božanski dah, koji hvata antena moga srca i koji se smiruje u mome duhu. Sve rastrganosti u meni iščezavaju, a mir i blaženstvo ispunja biće moje. Ja zaboravljam na sve muke i bol, na sve strahote kušnje. Iscijeljuje me i usrećuje tvoja ljubav, tvoja prisutnost, tvoja punina, tvoj duh i srce u meni. U meni je odraz tvoga života, života trojstvenih osoba, života ljubavi. A moja duša žeđa taj život, tvoju ljubav koja mi se očituje i daruje. U meni su bezdani koji vape i žeđaju samrtno za tom ljubavlju, za puninom. Samo neizmjernost može ispuniti ovu neizmjernost u meni. Po tebi, moj izvore, čutim cjelovitost tvoga bitka, utopljena u tu divnu stvarnost, u tvoj božanski život, u tvoju ljubav. Hvala ljubavi za ovaj dar kojeg nisam dostojna i po kojemu me uzdižeš u visine svoga božanstva. Motrim te u sebi,
Sam si, Gospodine, u svojoj boli sam, napušten od najmilijih. Sam si u strahotnoj muci, sam u agoniji, dozivao si, čekao, plakao i još jecaš. U meni jecaš. Ja sam ti, a ti si ja. Ne trebam ići u duhu Getsemani, jer on je u meni. Tvoj lik je uzeo moje obličje, moje srce postalo je tvoje. Ja sam na tvome mjestu, ja proživljavam tvoju smrtnu agoniju. Zašto je dilje moga života izvirala iz mojih dubina tajna molitva da budem sudionica tvoje najdublje patnje i ljubavi? Da, ti si je meni dodijelio, ispunio tu želju i tražio to ispunjenje i sada je ona ostvarena, sada tu leži pred očevim nijemim pogledom, satrvena, slomljena, sva preobražena u patnju. Časovi prolaze, a svak je kao vječnost. Nestaje mi daha. Jesi li blizu? Tko si ti? A tko sam ja? Zborio je sveti Franjo Asiški. O, ti uzvišena krasoto svega stvorenoga i moga bića. Zbog te tvoje krasote su zatravljeni svi nebeski duhovi, a ja nesnatna kao prah zemaljski. Čeznem i žudim za tobom neizmjernim i vječnim i želim da budeš sva moja svojina, a ja tvoja. Svojim duhom pokrenuo si sve što živi, bezbrojne galaksije i počela, svemirska sunce i zvijezde, a ti, beskrajan i uzvišen, k meni se svome neznatnome stvoru približuješ i želiš da te ljubim. Pred tvojom veličinom i uzvišenošću mogla bih samo utonuti u svoje ništavilo, ali ti ga nećeš, već želiš bujanje i cvjetanje moga života. Zato me predaješ svome duhu da me on, vječan i neizmjeran, osposobi da tebe primim, da tebe želim, da uz tebe prionem i da te posjedujem po njemu koji si s njim jedan Bog. Hvala ti, o moja krasoto, moja srećo, moja ljubavi. Amen.